Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o djeci narcisima. Znači, koje su im karakteristike, kakva su to djeca. Prije nego što počnemo, molim vas, ako niste do sada, pretplatite se na moj kanal. Također vas pozivam da odslušate reklame. E, reklame su nekako ovaj, malo dosadne, ali su meni dodatni izvor prihoda i na tom vam hvala. U svakom slučaju hvala vam što ste na ovom kanalu. Ako imate e, nekih komentara znači na ovu temu, svakako ih ostavite u komentarima. Znači, e, kakva su narcisoidna djeca? E, znači, narcisoidna djeca... E, znači se nas znači on razviju narcisoidni poremećaj ličnosti unutar toksične obiteljske dinamike i ovo je situacija koja je za vas kao roditelja iznimno bolna jer je to pretpostavljam ne pretpostavljam nego zasigurno jest najgori mogući scenarij koji vjerojatno niste mogli niti zamisliti ni u najcrnjim snovima, a upravo vam se dogodio. Ono što sam već rekla u prošlom videu jeste da temeljem Znači, temeljem dinamike unutar toksične obitelji u djetetu se razvija sram, a taj sram može voditi ili u razvoj suovisnosti ili u razvoj narcisoidnog poremeća ličnosti. Naravno da o narcisidnom poremećaju ličnosti govorimo tek kada je osoba dostigla znači, fazu emotivne zrelosti. Znači, sve do neke 28. 27. godine ne bih nikada izrijekom tvrdila da neko jest narcis. Kakva su djeca narcisi? Pa, u biti kao, kao, i, znači, kao i svako koji ima narcisoidni poremećaj ličnosti. Međutim, vama je to emotivno mnogo teže zagledati i, ovaj, i trpjeti, jel? pogotovo znači, kada vi živite u istoj kući, znači unutar istog domaćinstva. Djeca koja su u narcisi, ono što je osnovno i što ja uvijek govorim, znači ona nemaju empatije, znači oni neće imati susjećanja. Ako vi dijelite domaćinstvo, znači njima zapravo oni će uvijek smatrati da te neke kućanske obveze, obveze održavanja se ne odnose na njih. Oni će gledati i eskivirati čak znači, te neke svoje obveze i prebacivati ih na druge i tako reko će ono nastojati proći lišom. Ono što je bitno jeste da e, narsisivna djeca nastoje uvijek e, e, imati kontrolu. I znači oni će se uvijek postaviti. Pazite, to je rezultat uh, onog narcisoidnog stava da znači svi njima duguju i sve njima pripada. Znači djete narcis će isto neovisno o dobi, znači uvijek Neovisno o dobi, tu govorim u kontekstu, u, odnosu na vas. Znači, vi ste roditelji, a ono je dijete, međutim, to dijete će se na neki način postavljati iznad vas i biti u kontroli. I ne samo to, nego će čak uh, imati onu tendenciju, znači gledati sve pa i vas kao roditelja sa visine i na neki način vas podcjenjivati čak biti zlostavljanju. Zato je znači ovo je isto jedan od razloga zašto je bitno postaviti jasno te granice. Uh, oni će uh, uh, ta djeca će, znači uvijek. Izdizati znači svoje zasluge, svoju vrijednost, i uvijek će se predstavljati u idealnom svjetlu i e, nerijetko vi zapravo. <laughs> Znači, to je vaše dijete. Vi to dijete poznajete jako, jako dobro i nerijetko ćete se vi iznenaditi ono je kao bože šta priča gluposti. Međutim, osoba koja je narcis je apsolutno uvjerena u istinito svojih priča i uvijek te priče imaju zapravo za, za krajnji cilj izdizanje njih, odnosno pocijenjivanje vas. Znači, sve je uvijek njihova zasluga i sve je u biti njihovo činjenje u onom smislu sve su oni stvorili, a sve ovo ostalo se podcijenjuje. A, oni e, slijedno nikad neće priznati, znači, niti svoje slabosti, niti će priznati ako su nešto skrivili, ne, niti će preuzeti odgovornost premda može biti... E, evidentno da je odgovornost na njima, oni nikad neće imati taj stav. E, isto tako, e, to su djeca koja vam nikad, znači neće imati ni suosjećanja, niti će vam ponuditi e, podršku, niti će u biti biti tu za vas. Znači, to vam je ono tipično narcisoidno. Znači, uvijek je nešto. Znači, u bilo kojoj razini odnosa sa narcisima je uvijek neka drama i uvijek je nešto. Znači, e, to su djeca koja čija će podrška uvijek izostati. I tu ćete vi uvijek nekako biti oštećena stranka, vidljivo ili nevidljivo. Nažalost, ako ovo prolazite, jako dobro znate o čemu pričam. I to je ono što je strašno. Oni uh, neće dopustiti vama, odnosno svim silama će se truditi ne dopuštati vam da postavite granice. Svaki vaš pokušaj postavljanja granica će voditi u njihovu neku manipulaciju. Znači, vi kad jasno kažete mora biti ovako, rekla sam ti da učiniš to i to, rekla sam ti da napraviš pežu nakon posla, Narcis neće reći oprosti moja greška, znači, oprosti mama pogriješio sam ono pogriješila sam. Narcis će imati. U najboljem, u najboljem slučaju, narcis će imati jako puno objašnjenja zašto, znači nije učinio, odnosno učinila to što se očekuje od njega, odnosno nje, i čak će na neki način okrenuti tu situaciju, bezazvanu situaciju, da vi budete krivi, tipo, ne znam, čak će vam reći kao zašto ti nikad ne paziš šta imaš doma i ovaj, kako si mogla ostati bez riže, razumijete? I sad, to je jezivo da vam, znači, životni partner to kaže, ali kad to kaže vaše dijete, to je mi držim da je to iznimno bolno i na neki način poražavajuće. Međutim, nije vaš, vaša odgovornost nije apsolutna i nije tolika koliko možda sebi lupate po glavi. Nemojte to činiti. Znači, djeca narcis isto tako neće slijediti planove, neće poštovati dogovore. U biti, ono što je strašno, vi se na njih ne možete osloniti. I vi se na njih nikada nećete moći osloniti što je vrlo poražavajuće jer e, svi mi u životu težimo imati e, znači neke čvrste veze, jasne veze, jasne odnose i u biti znati imam, e, znati da imamo oslonac. Međutim, šta je u ovome dobro? E, otpustite tu fiksaciju da imate oslonca nema i gotovo idemo dalje nađite ga negdje drugdje vi ne možete naći oslonac negdje drugdje ako ga očekujete tamo gdje ga nema tako da ma koliko bolna ova istina bila i ona će vas osloboditi razumijete e, e, ma koliko ta djeca bila nepouzdana i koliko se vi na njih ne možete osloniti. Oni su narcisi i kada je prisutna neka publika, oni će uvijek biti eh, oni će se uvijek ponašati na način koji se očekuje. Znači, oni će eh, pred drugima izražavati eh, falšu ali na oko jako veliku brigu za vas i vi ćete u biti znati da je to lažno međutim ta publika vjerojatno to neće shvatiti znači ti ljudi uvijek imaju znači fasadu pred drugima kojima se prikazuju u onom svjetlu koje je poželjno koje je unutar nekih društvenih regula i normi međutim sve je to lažno i sve to nije zapravo stvarna istina. Ono što je problem je da je to zamka i vi se uhvatite na tu fasadu i očekujete da će ta osoba biti takva, znači da će vaše dijete biti takva, međutim stvarnost je apsolutno drugčija. To su djeca koja, obzirom da nikad ne preuzimaju odgovornost, oni, to su djeca koja na neki način čak nikada ne odrastu u potpunosti. Jer, nikad, jer šta je odrastanje? Znači i slobodu, a sloboda znači i odgovornost. Ne postoji sloboda bez odgovornosti. Narcisi nikad ne odrastu u potpunosti i slijedno oni na neki način oduzimaju vašu stvarnost. Jer dođe trenutak kada djeca više nisu djeca. Međutim, kad god se su učini pogodno, oni će u biti tražiti od vas usluge. Tražit će od vas uh, da budete tu za njih. Znači tražit će od vas u biti sve ono što oni vama nisu sposobni dati. I smatrat će da ste vi njima dužni cijeli život na neki način biti podređeni njima. Znate, to su vam one situacije kada roditelj e, cijeli život kuha ručak svom djetetu i onda još nosi ručak tom djetetu i obitelji tog djeteta e, to je najčešće znači kada je žensko dijete narcis znači e, to, su, to su toliko neprimjerene situacije međutim nažalost nisu rijetke postavljanje granica u tom slučaju bi bilo da ta žena jednostavno kaže neću ti kuhat ručak, bole me ruke. Skuhaj ti meni ručak. Razumijete? Jer pazite, to više nije dijete od 10 godina. Mi tu govorimo o ženi od 30 plus koja bez pardona čini znači, svoju majku da joj kuha ručak. Ne njoj nego cijeloj familiji. I to je iznimno neprimjereno. Međutim, tim ljudima je to normalno. I unutar to, te dinamike, znači, dijete narcis učini to normalnim. Međutim, to nije normalno. Znači, ako ste sposobni živjeti sami, ako ste sposobni imati svoju familiju, budite sposobni voditi brigu o tom kućanstvu. E, na, znači, ta na djeca na taj način u biti stalno drže, znači tim, tim, svojim šarmom, tom svojom zavodljivošću, ali tim svojim stavom da sve njima pripada i tim svojim zahtjevima, izrečenim ili neizrečenim zapravo igraju se sa osjećajem odgovornosti svojih roditelja i na taj način ih drže uvijek u nekom vidu psihološkog zatvora jer roditelj uvijek razmišlja znači roditelji izmanipulirano razmišljanje ali to je moje dijete i ja sam odgovorna za to dijete i slično da dok je dijete. Ali čujte, nismo mi slučajno punoljetni s 18, u Americi se 21. Nismo mi slučajno radno sposobni od neke 18. 19. Ako idemo na više škole od neke 22. 23. Odnosno mi smo radno sposobni i prije, ali ajmo reći, edukacija nam odgodi taj ulazak u znači, radno stanovništvo. Znači, ako društvo smatra da mi možemo raditi i slijedno brinuti o sebi, onda zašto vi ne mislite to? <laughs> Tako da, e, znajte, e, e, nemojte gubiti iz vida što su činjenice i što je u biti normalno i nemojte dopuštati da vas e, neka manipulacija nastoji uvjeriti u suprotno. Ma koliko bolno bilo. E, možda to neće e, spasiti, nažalost, možda to neće spasiti vašu djecu Narcise, ali će pomoći vama. A to je ono što vam ja želim, da, e, da u životu stalno idete naprijed i gdje god možete pomognete sebi kako biste živjeli e, život kvalitetno i ispunjeno i u biti bili sretni u njemu. Jer ako nismo sretni u životu, onda u čemu je poanta? Evo, hvala vam još jednom na, na, na ovom divnom razgovoru. Ako imate komentara, svakako ih ostavite. U komentarima također i pitanja. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!